Jure Francetić, kontroverzna ličnost novije hrvatske povijesti, koju dio javnosti percipira kao ratnog zločinca, a drugi dio kao nacionalnog junaka, rođen je 1912. U Otočcu. Tijekom studija prava u Zagrebu pristupio ustaškom pokretu, a zbog ustaške promidžbe često je uhićivan pa odlazi u emigraciju u Austriju, Italiju i Mađarsku. Nakon uspostave nezavisne države Hrvatske vraća se u domovinu, a poglavnik Ante Pavelić imenuje ga ustaškim povjerenikom za Bosnu i Hercegovinu. U Sarajevu uspostavlja vlast i osniva prve postrojbe ustaške vojnice za borbu protiv ustanika u istočnoj Bosni. Sredinom rujna osnovao je i vodio prvu ustašku pukovniju, poznatiju kao Crna legija. Tijekom zime 1941. 1942. zapovijedao je postrojbom u borbama protiv četnika i partizana oko Sarajeva, na Ozrenu i Romaniji, te Han Pjesku. U proljeće na čelu Crne legije protroje u istočnu Bosnu i izbio na Drinu, čime je postao nacionalni junak u NDH. Potom s dijelovima Crne legije sudjeluje u borbama na Kozari i za Bugojno. Nakon protjerivanja partizanskih brigada iz doline Vrbasa, sudjeluje u pothvatu prema Livnu i Tomislavgradu, da bi potom bio imenovan zapovjednikom stajaćih zdrugova ustaške vojnice. Polazeći u Liku, gdje je trebao preuzeti zapovjedništvo, ranili su ga i zarobili partizani. Bilo je i nepotvrđenih glasina da je na motoru njegova aviona izvedena sabotaža. Partizani su pokušali spasiti Francetića kako bi ga razmijenili za svoje drugove, no nije preživio. Ustaške vlasti su vijest o njegovoj smrti objavile tek 3 mjeseca poslije. Iako ga je poslijeratna historiografija proglašavala ratnim zločincem, odgovornim za progon i smrt Srba i Židova u Bosni i Hercegovini, lik Jure Francetića pretvorio se u svojevrsni hrvatski mit. Tome u prilog ide i priča o njegovu spomeniku u Slunju, koji je nekoliko puta postavljan.